Da vidiš prodaju. Fuu! Da. I onda, znaš, neću kriti to od vas. Ja sam, ne plaćam članarinu ni jednoj vjerskoj zajednici, nisam se ni upisao nikad, ali skužio sam da možda tu ima nešto. Približavam se, jel, datumu odjavljivanja, pa reku... Gledaj, ja imam veliki respekt prema ljudima koji su vjernici. Stvarno, bilo koje opcije i to. I podržavam. I tu nisam sad stvarno nisam komičar, sarkastičan. Ne, bravo. Ako si vjernik ili vjernica, živi tu vjeru, živi je do kraja. Do kraja. Do trenutka smrti živi vjeru. Jer ćeš umrijet uvjeren ili uvjerena da nakon toga te čeka nagrada. I ako nisi u pravu, ti to nećeš znat. Ali ćeš umrijeti u nadi i vjeri. Za razliku od vas, ljudi poput mene, ma nema ništa, to je sad tu, znaš, ja vjerujem u život prije smrti, znaš, i u jednom trenutku postoji teoretska mogućnost da nakon toga se dogodi jebi ga. Tako da